Kad bi ljudi znali koliko malo pameti upravlja svijetom, umrli bi od straha. Nije najveća budala onaj koji ne umije da čita, nego onaj koji misli da je sve ono što pročita istina. U zemlji mržnje najviše mrze onoga ko ne umije da mrzi. Jadan je onaj koji mora nekoga poniziti da bi sebe uzdigo. Dođe vrijeme kada pametni zašute, budale progovore, a fukara se obogati. Mladost je sretno doba u kome čovjek počinje vjerovati u sebe, a još nije prestao vjerovati drugima. Ljudi male pameti rijetko se boje da ne budu dosadni. Toliko je u životu bilo stvari kojih smo se bojali, a nije trebalo. Trebalo je živjeti. Čudno je kako je malo potrebno da budemo sretni i još čudnije, kako nam često baš to malo nedostaje. Životna snaga jednog čovjeka mjeri se, pored ostalog, i njegovom sposobnošću zaboravljanja. Mnogi postignu ono što su htjeli, a izgube sebe. Nisu svi ljudi tako hrđavi, kao što to hrđav čovjek misli. Dobro i korisno znaju govoriti ljudi koji umiju šutjeti. Ne može se živjeti bez prošlosti, ali ne može se ni samo od nje živjeti. Takav je život da čovjek često mora da se stidi onoga što je najljepše u njemu i da upravo to skriva od svijeta, pa i od onih koji su mu najbliži. Imati veliku snagu, fizičku ili moralnu, a ne zloupotrijebiti je bar ponekad, teško je, gotovo nemoguće. Ko dobro čini, od njega svako još više dobra očekuje. Zvjezdanog neba i ljudskog lica nikad se čovjek neće moći nagledati. Možda je u početku bilo i drugih motiva, ali danas je glavni strah. Od straha su ljudi zli, surovi i podli, od straha su darežljivi, čak i dobri. Ništa ljude ne vezuje tako kao zajednički i sretno proživljena nesreća. Ko prijatelja tumači i analizira, taj ga ne voli. Često u životu uspjeh je ono što čovjeku lomi vrat. Najteže je čovjeku kad sam nad sobom osjeti samilost. Primitivni i ograničeni ljudi imaju razvijenu sposobnost nadanja. Kod umnih i darovitih ljudi ta moć je, čini mi se, manja. U djeci se obnavlja i čisti rijeka čovječanstva. Ne mogu ja dobri čovječe ozdraviti, jer ja i nisam bolestan, nego sam ovakav, a od sebe se ne može ozdraviti. Nije najgore što sve prolazi, nego što mi ne možemo da se pomirimo s tom prostom i neizbježnom činjenicom. Slabe i plašljive ljude strah nagoni da rade upravo ono čega se najviše boje. Bolest je sirotinska sudbina, ali i bogataška kazna.
Od svog porijekla i djetinjstva ne može se lako pobjeći. Brak je u izvjesnim slučajevima strahovita zabluda s jedne strane, a strahovita prevara s druge strane. Ima ljudi čiji je život tako dobro ispunjen da ni svojom smrću ne mogu da nas obeshrabi. Cijeloga života se liječimo od nesretnog djetinjstva. Što ne boli, to nije život. Što ne prolazi, to nije sreća. Čim jedna vlada osjeti potrebu da svojim građanima obećava putem plakata mir i blagostanje, treba biti na oprezu i očekivati obrnuto od toga. Čovjeka ćete najbolje upoznati ako ga promatrate kako se ponaša kad se nešto dijeli besplatno. Razgovora i savjeta ima uvijek, osim onda kad nam je to najpotrebnije. Svi smo mi mrtvi, samo se redom sahranjujemo. Zašto je od svih stvorova samo čovjeku dato da može da zamrzi svoj život? Dobrota je u ovom svijetu golo siroče. Vrline jednog čovjeka mi primamo i cijenimo potpuno, samo ako nam se ukazuju u obliku koji odgovara našim shvatanjima i sklonostima.